A 19. kolovoza počinje nova sezona prve županijske nogometne lige Vukovarsko-Srijemske. Upravo je u tijeku plenum klubova prve županijske lige, koju će u nadolazećem izdanju sačinjavati 16 momčadi. U odnosu na prošlu sezonu, u ovom društvu više nema prošlosezonskog prvaka Otoka koji se plasirao u viši rang, odnosno u međužupanijsku ligu Slavonije i Baranje, te borca iz Bobote, Vidor Matijevića iz Srijemskih Laza i mladosti iz Privlake koji su ispali u neke od skupina druge županijske nogometne lige. Novi članovi prvoligaškog društva su Mladost iz Antina, koja je pak ispala iz međužupanijske nogometne lige, te prvaci triju skupina drugih županijskih nogometnih liga, Borinci iz Jarmine, Bršadin i Budućnost iz Šiškovaca. Kadrovskih promjena u vodstvu lige nema, povjerenik za natjecanje ostao je Mirko Sabljak, povjerenik za suđenje Darko Buljević, disciplinski sudac Ivan Ereš, a tehnička tajnica Mirjana Rakonić.